prije točno godinu dana startali smo sa igrom oko stola. Međutim, sami projekt startao je i godinama prije. Trebalo je neko vrijeme da se izrade svi alati. Malo nas je i korona umela, ali evo nas danas u Makarskoj na drugom natjecanju. Kako je prošlo? Pa evo, bilo je stvarno dobro. Te neke stvari koje su se događale u međuvremenu s koronom i svime smo nekako prilagodili se njima, prebacili smo se na rad na daljinu i izveli ovaj projekt nekako do kraja da dobijemo te alate, a sad ih koristimo, širimo se sa srednjim školama. Ove godine sudjelovalo 9 srednjih škola, 400 učenika, tako da mi smo stvarno zadovoljni. Ajmo ipak ponoviti gradivo, o kakvom projektu je riječ, zašto nam je on važan i zašto ste uopće krenili u cijelu ovu priču? Zato što su polazišta pokazali iz našeg istraživanja koje smo proveli 2019. i 2020. da mladi nisu dovoljno osviješteni kad su u pitanju emocionalna stanja i prehrambene navike, te da trebaju poraditi na tome i zapravo shvatiti o čemu se radi. Jel se već sad vidi pomak u ovih godinu dana između dva natjecanja? Pa je, mislim, oni uvijek novi učenici kako dolaze, pošto je svaki put zapravo idemo s drugim razredima srednje škole, tako da su uvijek drugi učenici i oni svaki put odgovaraju nekako sa entuzijazmom, sviđa im se općenito tema o kojoj pričamo i nekako čini nam se da bi voljeli više znati o toj temi. Općenito hrane, a onda i te povezanosti sa emocijama. Prvi dio projekta je ova igra, međutim imamo mi i drugi dio, a to je kuharica i svi moramo naučiti sva jela iz nje. tako je, svi moramo naučiti sva jela iz nje zato što su jednostavna, vrlo su financijski dostupna, mladima prihvatljiva, jednostavna za kuhanje i može se početi zapravo kuhati samostalno. Danas su mnoge cure iz ovog projekta tražile pregaču, kako bi mogle prvi put skuhati nešto iz te kuharice i započeti svoje samostalno kuhanje. Prošlogodišnji pobjednici, naravno, ove godine su domaćini. Je li bilo teško sve ovo organizirati? Tako je. Znači, prošle godine naši učenici su osvojili prvo mjesto na natjecanju u zdravstvenoj školi u Splitu i samim time su doveli domaćinstvo u Makarsku. U jednu ruku velika čast i zadovoljstvo, ali i jako velika odgovornost. Tako da smo morali se organizirati i uključiti i druge škole, srednju strukovnu školu Makarska, koji su znači pripremali hranu i piće i također znači glazbena škola Makarska koja nam je ustupila prostor. I sama organizacija je bila izrazito teška, ali evo, mislimo da smo to dobro odradili i zadovoljni smo. Da smo ispunili očekivanje Nastavnog zavoda za javno zdravstvo i evo čestitamo pobjednicima i veselimo se do godine doći u Sinj. Koliko nam je važan ovaj projekt i zašto nam je važan ovaj projekt? Pa evo, mislim da najbolje o tome govore povratne riječi naših učenika kojima je nekako na njima blizak i zanimljiv način približena tema prehrane i problema u prehrani, a da to nije na nekakav štur i dosadan način, nego jednostavno se to odrađuje na način koji je njima zanimljiv, a tema je jako bitna, pogotovo u današnje vrijeme, jer je izrazit problem u današnje vrijeme. Inače, mi u sklopu školskih kurikuloma provodimo, znači, što se tiče radionice na temu prevencije, pogotovo mentalnog zdravlja i pozdravljamo i ovu radionicu koju ćemo definitivno uključiti u školski kurikulum. Ekipa, kako vam se sviđa ovaj projekt? Što ste uopće znali o ovoj temi prije ovoga projekta, a što ste naučili sudjelovajući ove dvije godine? Pa evo, prije nego smo se upoznali sa ovim samim projektom, nismo baš to puno znali o vezi hrane i tih stvari, ali sad kad smo se već malo uvježbali, jer smo se trebali spremiti za ovakav projekt, onda smo nešto i naučili usput i zabavili se što je najbitnije. Bilo je odlično iskustvo, bilo je jako zabavno, naučili smo puno stvari. Jeste li možda naučili kuhat nešto iz ove kuharice? Evo kažu da su u njoj jednostavna jela, možda jeste li se nešto okušali skuhat kod kuće? Pa evo, nažalost nismo, ali možda u budućnosti nešto bude. Naćemo se mi zajedno pa ćemo probati. Cure, ove godine pobjeda vam je umakla za dlaku. Niste valjda tužne? Nismo, bio nam je gušt sudjelovat, stekli smo nova prijateljstva i zabavile smo se.
Koliko vam je dugo trebalo da se spremite za ovo natjecanje i koliko ste o cijeloj ovoj priči znali prije samog uključivanja u projektu? Jeste li znali da ono što jedemo je odraz naših emocija? Pa znali smo, nismo se dugo pripremale, već smo se mi, davno smo naučili ovu igru i pa nam nije puno trebalo da se uvježbamo. Jeste li znali već nešto o ovoj temi? Jesmo, s profesorom smo radili na satu o emocijama i prehrani, kako to utječe na naše zdravlje. Koliko nam je važan ovaj projekt i što ste sve novoga naučile? Možda da to podijelite sada i sa svojim vršnjacima. Projekt nam je vrlo važan. Važno je da se naučimo nositi sa svojim emocijama kako bi prvo mi naučili kako se zdravo hraniti, a onda kako bi mogli pomoći drugima. Naravno, slažem se sa Dorom. Projekt nam je vrlo pomoga zato jer osvjesnjanje zapravo koliko emocije utječu na ishranu i vrlo lako posrnemo za fast foodom, a to zapravo nije rješenje. Vaša škola ove godine uključila se u projekt i odmah pobjeda. Kako ste to uspjeli? Potrudili smo se, zabavno je. Što ste znali na ovu temu prije nego što ste krenili sa ovim projektima? Jeste li znali da su emocije povezane sa načinom ishrane ili ste tek učili kroz projekt? Nešto smo znali od prije, nešto smo naučili kroz projekt. Kako vam se projekt sviđa? Jako je zanimljiv, zabavan. Kako je izgledalo ovo samo vježbanje za natjecanje? Jeste li se puno trudile, jeste li puno vježbale, jeste li puno ulagale svoje vremena da bi naučile sve ovo? Vježbali smo u škole, međusobno proučavali, čitali. Naučili smo to, nije bilo teško, zanimljivo je, pa nije bilo teško za naučiti. Koliko vam se sviđa cijeli ovaj projekt i koliko smatrate da je on važan? Mi smatramo da je vrlo važan zato što mislimo da ljudi trebaju naučiti vladati svojim emocijama. Da bi se hranili zdravije uz pomoć svojih emocija, ne samo nezdravo radi nekih tu emocija koje nisu potrebne. Strukovna škola Bana Josipa Jelačića iz Sinja prvi put se ove godine uključila u projekt i odmah pobjedila. Kako vam je to pošlo za rukom? Ja sam od početka vjerovala u naše djevojke, zaista sam vidjela da su one visoko motivirane i ovo sam očekivala iskreno. Kako ste se odlučili uključiti u ovaj projekt i koliko nam je on važan? Mislim da je jako važan, ako ne izuzetno važan, kako bismo osvijestili mlade da su emocije i prehrambene navike povezane. Ovo je jedan kreativan i nov način približavanja tih sadržaja teme njima. Jako su zadovoljni ovim projektom i željeli bismo i do godine sudjelovati, a evo sad je očigledno da ih hoćemo. Samom pobjedom znači da ste vi sljedeće godine domaćini. Što možemo očekivati u Sinju? U Sinju naravno uvijek možete očekivati da ćemo biti izvrsni domaćini, dobru spizu. Prvi dio projekta oko stola je naravno ovo igranje igre koje smo danas imali, međutim imamo mi dio projekta gdje je nastala kuharica jednostavnih jela prilagođenim svojom djeci da mogu nešto sami doma i napraviti i jesti zdravo, i upravo sva ta jela ste vi danas pripremili sa svojim učenicima. Tako je, sa dva razreda, drugi razred kuhara i četvrti razred komercijalista. U ova dva dana smo pripremili svi ovo za 70 učenika tu zakusku, to je u biti radili smo mozzarella salatu, cezar salatu, tjesteninu sa šalšom i tunom i bolognese, s time da smo radili još i desert, štrudel od jabuka, palačinke sa medom i palačinke sa mermeladom. Jesu li ova jela stvarno jednostavna? Mogu li ih ovi mladi ljudi sami sebi spremiti umjesto da posežu za fast foodom? Pa u biti jesu. To je ono u biti što je najvažnije i ono što je moja nekakva misija u životu, da tu djecu u školi kad učimo, da naučimo da je upravo to tako nešto jednostavno, da sami mogu, znači savladavanje na osnovi nekakvih tehnika u kuharstvu, sve mogu sami replicirati i zahtjevnije stvari kad uvate malo ruku oko toga. Koliko nam je važan ovaj projekt? Pa iznimno je važan upravo zbog njih, da oni jednostavno postanu svjesni da je hrana nešto što donosi njima dobro u budućnosti. Iza nas je drugo natjecanje, iz Makarske sljedeće godine selimo u Sinj. 9 škola ove godine, 400 učenika ove godine. Ja vjerujem da će sljedeće godine bar biti 12 škola i 500 učenika. Pa hoće, vjerujemo da hoćemo, jer javnozdravstveni pristup u svojoj suštini zahtijeva suradnju.
međusektorsku, širenje mreže suradnje i zapravo da što više djece bude obuhvaćeno. Da svi zajedno surađujemo i da dođemo do krajnjeg cilja, do ishoda onih koji su nam bitni u javnom zdravstvenom projektu, to je zaštita i unapređenje mentalnog zdravlja djece i mladih.